počet ćemo molitvu blagoslova na ovo mjesto gdje se sve dogodilo i odakle će ovi naši dragi sportaši poći prema širokome mijeku. Posebno ćemo moliti za njih da sretno stignu i da dobiju u životu prave nagrade. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Bog, izvor i početnik svih stvari od koga nam dolazi svako dobro, bio sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Gospodin nam daje snage da mu služimo u veselju, da pomažemo braći i sestrama i da svoje tijelo držimo pod stegom Božjega zakona kako bi bilo sposobno za svako dobro djelo. Zato Bog odobrava i kad se prepuštamo razonodi radi odmora duha i tijelo vježbe. Jačanje tijela može poslužiti duševnoj ravnoteži što olakšava bratsko zajedništvo i raspoloženje. Stoga prije početka ovoga natjecanja u maratonu poslušajmo riječi svetoga Pavla Apostola kojima nas poučava o uspješnom trčanju u životu. Čitanje prve poslanice Korinčanima. Draga braće i sestre, ne znate li, trkači u trkalištu svi do duše trče, ali jedan prima nagradu. Tako trčite da dobijete. Svaki natjecatelj sve moguće izdržava. Oni da dobiju raspadljiv vijenac, mi ne raspadljiv. Ja dakle tako trčim, ne kao besiljno, tako udaram šakom, ne kao da mlatim vjetar, nego krotim svoje tijelo i zarobljavam da sam ne budem isključen ko što sam drugima propovjedao. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin Isus, naša radost i snaga, poziva k sebi sve umorne i opterećene da se u njegovoj ljubavi odmore. Zato ga zazovimo s pouzdanjem izgovarajući zajedno, privuci nas u sebi, Gospodine. Privuci nas u sebi, Gospodine. Daj zdrav život svima koje si svojom krvlju otkupio, molim. Privuci nas k sebi, Gospodine. Budi snaga slabih i nagrada jakih, molim. Privuci nas k sebi, Gospodine. Blagoslovi ove natjecatelje zdravim duhom i zdravim tijelom, da uvijek proslavljaju Tvoje ime, molim. Privuci nas sebi, Gospodine. Pomolimo se. Hvalimo Te, Gospodine, bez prestanka, jer divno sve uređuješ, ljudske napore i poslove razborito raspoređuješ, a umornome tijelu i duhu svježinom počinka i pristojnim zabavama daješ odmor. Zato, Gospodine, usrdno molimo Tvoju blagost. Neka ovo natjecanje doprinese Tvojoj proslavi, zdravlju tijela i opuštanju duha. Neka se učvrsti zdravlje duha i tijela ovih natjecatelja, a svi koji u ovome sudjeluju i koji su ovo organizirali, neka se međusobno obogaćuju bratskim susretanjem u veselju i Tebe skladno slave po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u mir. Bog hvala. A posebno priznanje primit će gospodin Zlatko Mišetić kao najstariji maratonac sa 64 godine. Ovo je njegov 20. nastup na ovom mini maratonu Polog Široki Brijeg. Molim vas jedan pljesak. Najstariji maratonac 64 godine i na svim dosadašnjim dakle maratonima je sudjelovao. Slijedi posebno priznanje za najmlađeg ovogodišnjeg maratonca, ide u peti razred devetogodišnje škole, on je Luka Barbarić. Njemu će također posebno priznanje uručiti gospodin Ivan Zeljko, predsjednik Športskog saveza grada Širokog Brijega.
pjesak i za najmlađeg ovogodišnjeg maratonca. Peti razred devetogodišnje škole koji je istrčao dionicu, dakle od Pologa do ovdje cilja u Širokom Brijegu. I posebno priznanje kao jedinoj ženi na ovogodišnjem maratonu, to je Anđela Brečić. Pjesak za jedinu djevojku ove godine na ovogodišnjem maratonu, a i njoj će posebno priznanje uručiti gospodin Ivan Zeljko, predsjednik Športskog saveza grada Širokog Brijega. Pjesak za ovu jedinu djevojku. Slijedi dodjela priznanja, posebnih priznanja i novčane nagrade u iznosu od po 100 maraka petorici najbolje plasiranih Širokobriježana. Molim gospodina Ivu Sliškovića, šefa odjela društvene djelatnosti grada Širokog Brijega, da se pripremi za dodjelu u ovoj kategoriji. A u ovoj kategoriji, dakle, najbrži je bio Filip Lović, vrijeme 36.07. Filip Lović, dakle, u kategoriji odrasli Širokobriježanin, vrijeme 36.07, priznanje i novčan iznos od 100 maraka uručuje gospodin Ivo Slišković. Drugo mjesto zajedno dijele Zdenko Bilać i Hrvoje Galić. U ovoj kategoriji drugo mjesto, dakle, zajedno dijele Zdenko Bilać i Hrvoje Galić i njima također priznanje i novčana nagrada od po 100 maraka. Treći je stigao Mario Lasić. Mario Lasić, dakle, posebna priznanja i novčane nagrade za najbolje 5 plasiranih Širokobriježana odrasli. I četvrti je stigao Tomislav Pinjuh. Tomislav Pinjuh, njemu također posebno priznanje i novčana nagrada koju uručuje gospodin Ivo Slišković. Najbolje vrijeme od ove petorice Filip Lović ima 36 minuta i 7 sekundi. Prvo plasirani Širokobriježani školski uzrast, a najbrži u ovoj kategoriji bio je Roko Kosir, vrijeme 38.47. Roko Kosir, vrijeme 38 minuta 47 sekundi, njemu priznanje i novčanu nagradu uručuje gospodin Vinko Topić, predsjednik gradskog vijeća. Drugi je stigao Ivan Zeljko. Treće mjesto, 5 prvoplasiranih Širokobriježana, školski uzrast, Filip Zovko. Filip Zovko, dakle, treće mjesto u ovoj kategoriji. Četvrto mjesto, Ivan Banožić. Ivan Banožić, školski uzrast, dakle, četvrti u ovoj kategoriji. I peto mjesto, Luka Vukoja. I njemu posebno priznanje i novčanu nagradu uručuje predsjednik gradskog vijeća gospodin Vinko Topić. A treće mjesto s vremenom 34 minute 11 sekundi osvojio je Ivan Dračar. Treće mjesto, Ivan Dračar, vrijeme 34.11. Novčanu nagradu od 200 maraka i pokal uručuje gradonačelnik grada Širokog Brijega gospodin Miro Kraljević. Drugo mjesto s vremenom 34 minute i 4 sekunde osvojio je Tomislav Kopač. Tomislav Kopač, vrijeme 34.04. Njemu novčanu nagradu od 300 maraka i pokal za osvojeno drugo mjesto uručuje gradonačelnik gospodin Miro Kraljević. A prvo mjesto s vremenom 33 minute 11 sekundi osvojio je Karlo Sušilović. Karlo Sušilović, prvak ovogodišnjeg mini maratona Pologa Široki Brijeg u povodu 25. obljetnice, dakle, obilježavanja 25. obljetnice zaustavljanja tenkova. Njemu novčanu nagradu od 500 maraka i pokal uručuje gradonačelnik grada Širokog Brijega gospodin Miro Kraljević.
Prvo mjesto Karlo Sušilović, vrijeme 33.11. Drugo mjesto Tomislav Kopač, vrijeme 34.04. I treće mjesto Ivan Dračar, vrijeme 34.11. Čestitamo pobjednicima i čestitke naravno svim sudionicima. Na startu ovog maratona bilo je 50 maratonaca koji su istrčali ovu dionicu, dakle od cirka nekih 10 km od Pologa do Širokog Brijega. A cvijeće i svijeće položiti će izaslanstvo grada Širokog Brijega, predvođeno gradonačelnikom grada Širokog Brijega, gospodinom Mirom Kraljevićem, i predsjednikom gradskog vijeća, gospodinom Vinkom Topićem.